Kako je lijepo opet biti ovdje na gospodin Bauerovoj farmi. To je tako divno reći gospodin Bauerova farma. Prilično je teško, reći ću to 3 puta. Nije važno djeco, sada svakako možete ovdje, preko... Pogledajte okolo, a mama i ja ćemo se opustiti ovdje na terasi i možda popiti kavu ili nešto. Jednostavno uživajte u prekrasnom zraku na selu. Iako je potrebno, naravno da se možete vratiti. Doći i na neki način reći da je velika. I sada se zabavi. Točno, i sjetite se da su vrlo pristojni i dobri gospodinu Baueru. Slušajte i radite što vam kaže, dakle, bolje budite malo oprezniji u rukovanju prema životinjama i kod pitanja pitajte više puta nego premalo. Dakle, djeco, zabavite se mnogo, vidimo se kasnije. Dobar dan, djeco. Dobrodošli na moju farmu. Kako lijepo što ste ovdje. Danas ćete puno saznati našim životinjama na farme i pritom se zabavite. To vam mogu garantirati. Jubidubidu, tako sam sretan što sam ovdje, tako je super i nadamo se da ćemo moći i pomilovati ili nahraniti životinje. To bi bilo definitivno mega cool. Da, ja se i ja već divno veselim pričama gospodina Bauera i općenito spašavanje životinja. I što sada uzimate od mene? Najviše se radujem svinjama. Reci, može li se zapravo jahati na svinji? To bi bilo vrlo smiješno. Vrlo smiješno, Julian. Ej, to sam mislio ozbiljno. Pa idemo prevodogin. Dakle, sada smo još cijeli bio. Ovdje smo s kravama. Sve naše krave. I zapravo sva životinja na ovoj farmi imaju svoja imena. Ali to bi trajalo kad bih vam sve to rekao, ali sigurno postoje. I kao što možda vidite, trenutno imamo ovdje slatke telad i krave na farmi. Oni proizvode mlijeko i vjerojatno ih poznajete od kuće kada tamo popijete čašu mlijeka. Ne morate se uopće bojati krava, čak i ako su tako velike. Krave, to su vrlo, vrlo mirne i miroljubive životinje. Zna li uopće netko od vas kako se muze krava? Melkin nikad čuo za to. Kako to ide? Čovječe, Emma, to je super jednostavno. Samo trebaš pritisnuti na vime, zar ne? Ne, nije baš tako jednostavno. Najbolje bi bilo da vam pokažem kako to ide, ali... Prvo ću skinuti kaput i brzo ću donijeti kantu za svježe mlijeko. Dakle, prvo uzimate kantu i onda možemo početi. Vi me morate uhvatiti na pravom mjestu i onda iscijedite mlijeko ili masirate mlijeko iz vime. Naravno, to je prilično puno posla, toliko krava i treba puno mlijeka, što vas može prilično znojiti. Zbog toga imamo i takozvane muzilice. Povezuju se svime na krave i mlijeko onda teče u kante. Naravno, najvažnije je da je kravi ugodno i da im je dobro. To je uvijek najvažnije kod životinja. Imam pitanje, gospodine Bauer, koliko često se krave muzu? Dobro je što pitaš, Hanna. Krave se muzu 2 puta dnevno. Ujutro i navečer. I može li se mlijeko odmah piti? A kako zapravo okus svježe mlijeko? Da, Emma, možeš piti mlijeko direktno. Kremasto je i bogato. Također se koristi za proizvodnju buttermilka. Maslak i sir. Vrlo ukusno. Čovječe, to zvuči tako ukusno. Nažalost, intolerantan sam na laktozu, ali prije sam to uvijek jako volio jesti i piti. Mogu li i ja pomusiti kravu? Da, to sam već mislio da će sigurno netko htjeti sam sudjelovati. Da, Julian, slobodno se možeš isprobati, ali oprezno. A Hanna i Emma, možete ovdje gledati ili jednostavno pogledate i druge krave. Ali budite oprezni i tamo. Okej. Pa nekako se čini malo čudno. Nikada nisam taknula nešto takvo. Ali nekako se čak i ugodno toplo čini. Da, Julian, to je zato što krave imaju malo višu tjelesnu temperaturu od nas ljudi. Pogledajte, ljudi izgledaju tako mirno dok jedu. Gospodine Bauer, jedu li krave zapravo samo sjeno? Dobro si prepoznao, Emma. Da, točno, krave su vrlo mirne i zapravo provode cijeli dan jedući i jedu. I isključivo vegetarijanski, na primjer, sjeno.
kao to tele koje imaš tamo, ali vidiš i ostale krave koje ovdje pasu i jednostavno jedu travu. Oh, pogledajte ljudi, našao sam novog prijatelja. Oh, ima tako meko krzno i vrlo je mazan. Čovječe, kako je to lijepo. Gospodine Bauer, daju li tako male krave već mlijeko? Jer to su još uvijek male krave, mislim telad. I pogledajte, ovdje ova beba telad. Kako samo pije mlijeko od svoje mame krave? Zar to nije slatko? Da, točno, Hana. Bebe krava zovemo teladi. I ne, doista daju mlijeko tek kad krave odrastu i same dobiju telad. Krave su za naše farme apsolutno esencijalne, jer je proizvodnja mlijeka zaista vrlo važna. Tako, tu je još mirno. malo ovdje, ali uskoro idemo dalje do sljedećih životinja. Dakle, krave su definitivno super cool, ali upravo sam otkrio nešto sasvim drugo ovdje iza. Sada svinje, Idemo li tamo sljedeće? Baš se veselim svinjama. Wow, pogledaj tamo iza. Svinja se potpuno valja u toj blotoj lokvi. Također volim lokve blata, ali u njih skačem s gumene čizme. Nikada se ne bih potpuno valjala u njima. Tamo se osjećaš prilično prljavo. Baš smiješno. Do sljedećeg puta. Ćao! Tiklovi zajednice... Da, Julian, svinje to zaista vole u blatu, ali pazi da... Ja također, tamo u grupu blata. Da, točno. Dakle, ovdje žive svinje i trenutno imaju malene praseće, ili kako se točno kaže, prasad. I svinje su najveće za vrlo važne stoku ovdje na farmi. Wow, baš cool. A pogledajte ovu ogromnu hrpu sjena. Stvarno mi se sviđa ovdje. Pa svakako, gospodine Bauer, imaju li svinje svoja imena? Kao što je već rečeno. Kao što sam rekao, sva naša životinja imaju svoja imena, uključujući našu svinju, Emu. Čovjek može razlikovati svinje ne samo po imenima, jer to se s vanjske strane ne vidi, ali sve imaju vrlo jedinstvene mrlje i oblike. Ali to zapravo vrijedi za sve životinje. Svaka je životinja jedinstvena i posebna. Gospodine Bauer, imam još jedno pitanje. Dakle, opet o blatu. Mislim, čuo sam negdje u školi... Svinje bi to radile da se operu, ali ako se valjaju u blatu, zar se neće samo isprljati? Dakle, zašto to rade? Ne rade li to prije svega da bi se kamuflirali? Skovo. Stoga bi se može usporediti blato kod svinja sa suncobranom. A blato naime štiti kožu svinje od sunčevih zraka i zaista ih drži čistima. I dok smo kod sunčevog zračenja, ljeti dodatno hladi svinje i štiti od bakterija. I vidite, oni se također jako zabavljaju valjajući se u blatu. Gospodine Bauer, imam pitanje. Može li se svinje zapravo maziti? Ako da, mogu li onda pomilovati svinju? Julian, ure. Zapravo ne želim. Kroz blato bi se onda i totalno zaprljao. I osim toga, svinje su vrlo, vrlo plašljive životinje. I što se možda nikad ne bi primijetilo na prvi pogled, vrlo brzo, i ako se prebrzo približite, brzo će pobjeći i ponekad mogu napraviti priličan kaos. Dakle, možda je bolje da gledate s malo dalje udaljenosti. Pogledajte ljudi, ova svinja ovdje izgleda kao da li bi se smejala. Dakle, sve svinje ovdje izgledaju srećno i mislim da su zvuci svinja jako smešni. Oink, oink, oink. Čovječe, Ema, to ne ide. Oink, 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 to je tako. To je bilo zaista vrlo slatko. dobro, Julian. I Ema, tvoje mi se također svidjelo. I da, naše svinje su stvarno vrlo sretne ovdje. I to je zapravo naša glavna odgovornost kao farmeri. Naravno, moramo se pobrinuti da našim životinjama bude dobro. Dobro su i sretne su. Sretan sam što se svinji toliko dobro ide. Ali, gospodine farmeru, ovdje leži baš posvuda slamu. Dakle, jedu li to svinje uopće ili što jedu? Vrlo dobro pitanje, Julian. Da, svinje vole jesti slamu, ali još više vole jesti povrće i žitarice.
uvijek se brinemo da za svinje ima dovoljno i raznolike hrane. Cool. Tako je cool, gospodine Bauer, što nam toliko pričate o svim ovim životinjama ovdje. Mislim da sam već puno naučio. Hvala, gospodine Bauer. Hvala, Hana, to je stvarno vrlo lijep kompliment. Dobro, polako smo gotovi s prasadi. Drago mi je da se tako dobro zabavljate i nadam se da ćete se sljedećim životinjama zabavljati jednako. Misleći, sada nastavljamo do gusaka. Titlovi zajednice Amara.org. Titlovi zajednice Amara.org. Jesu li to guske tamo? Wow, te su guske stvarno loše. Točno, već ste točno čuli, ovdje su naše guske. Ali bez brige, one mogu biti i vrlo slatke. Rekao bih da ovdje uđemo, ali stvarno i ovdje još jednom, to moram jako potvrditi, s oprezom i vrlo pažljivo i mirno. Ovdje sam vrlo oprezan, ali dobro pogledajte, ja sam također potpuno ovdje. Doviđenja s ljubavlju. Imam cijeli... kako cool, tu je i gusje pero. Gospodine Bauer, mogu li to imat? Da, ti šaljivče. To su zapravo vrlo društvene ptice i rado primaju posjetitelje. Ali kao što sam rekao, vrlo mirno. Guske često gube perje, to se događa kao i kod nas kad nam ispadaju kosa. I ako nađete jednu, slobodno je pokupite i zadržite. Ali naravno, samo prikupite ako je perje samo ispalo i pronađite ga na tlu. Ne izvlačite iz guske. Prvo, to boli gusku. I drugo, guske također trebaju perje za letenje. I naravno da ih drži toplima. Kao i sve ptice. U redu? Hvala na objašnjenju, gospodine Bauer. A naravno da neću iščupati perje. Dakle, u svakom slučaju uzmite one koje sam upravo našao. Jer ni meni se to ne sviđa. Kad mi netko povuče za kosu, tada ne bih ni ja jednostavno iščupao perje. Vrlo dobro, Julian. Razumio si. A sada još nekoliko općenitih informacija o guskama. Guske su vodene ptice. I uzmi... Guske koje ovdje imamo, postoje i divlje guske. To su doseljenici i zimi lete u toplije zemlje. Stvarno, mogu li letjeti? Koliko je to cool, ali kamo oni lete? Kao što sam već rekao, divlje guske lete preko zime kako bi izbjegle hladnoću u toplije zemlje, u srednju Europu ili čak daleko na jug, čak do Španjolske. A u proljeće se onda vraćaju k nama. Ali kao što sam rekao, to su fieldgense. Naše guske ostaju ovdje i zimuju u štali. Čovječe, ovo je stvarno uzbudljivo. Učim puno ovdje. Ali gospodine Bauer, što je točno guska? Dobra pitanje, Hana. Ganski obrok. Što? Žitarice? Ali za razliku od krava, oni nisu vegetarijanci jer ponekad jedu male insekte. Zanimljivo znati. I kako se guske štite od neprijatelja, na primjer? Još jedno dobro pitanje, čak i bolje pitanje. Hana, ti stvarno imaš puno... Pitajte, dakle. Guske su vrlo pažljive životinje i ako prijeti opasnost, onda brbljaju vrlo glasno, upozore druge. I osim toga, oni ne samo da mogu letjeti, već mogu i vrlo brzo trčati. I tako se može dogoditi da neki predator bude toliko uplašen od gakanja da pobjegne. Meni bi se to definitivno dogodilo. Sada postajem malo umoran od svega objašnjavanja. Možda ćemo uskoro napraviti pauzu, ali malo se još možete ovdje zadržati. Dakle, prije nego što odemo na zasluženi odmor, imam još jedno pitanje za vas. Kako vam se do sada svidjelo i što ste do sada naučili? Da, do sada mi se svakako svidjelo jako dobro. Dakle, do sada sam naučio da na farmi ima mnogo različitih životinja i svatko ima svoju ulogu. I svakako da su sve životinje jedinstvene i zato svi imaju vlastita imena. To mi je stvarno vrlo cool. I dosad sam naučio koliko je važno brinuti se za životinje i puno više, ali mislim da bi to sada bilo previše ako bih sve nabrojao. I naučio sam da farme mogu biti vrlo smiješna mjesta, jer mislim da su sve životinje vrlo cool i zabavne. Pogotovo svinje u blatu. To su zaista izvrsna otkrića, djeco. Drago mi je što ste tako dobro obratili pažnju. Ali to je i puno posla, gospodine Bauer, zar ne? Da, to je naravno puno posla za sve te životinje.
ali dobrobit životinja mi također vraća puno i to mi donosi puno radosti i zadovoljstva. I posebno kad vam djeci mogu donijeti radost, to je super. I osim toga, to nije bilo sve s farme. Danas ćemo otkriti još puno toga, jer nakon pauze, kada ste spremni, idemo do konja. Čekanje ovdje i tamo! Čekanje ovdje i... Hej ljudi, što se događa? Ja sam Emma Vogel. Ako želite više Ako želite čuti obiteljsku pticu, pogledajte Spotify, iTunes ili Amazon Music. Tamo ćete pronaći naše sjajne radiodrame. Vjerujte mi, zaista su vrlo cool i samo ću reći jedno, uživajte u slušanju.